DeRozan inside. Oh, he crushes it with a right hand. Kemba, that one falls. Hurdle with the Austrian hammer. Marcus Smart throws it up, but Jaylen Brown throws it down. John Dane Murray. Good evening to fans all across Europe, the Middle East and in Africa. We welcome you to NBA Saturday. Poštovani gledatelji, dobro večer, lijepi pozdrav i dobro nam došli na naše prvo druženje sa NBA ligom. Nakon 15 godina ovaj fantastičan program, najbolje, najatraktivnije, najuzbudljivije košarkaške lige svijeta, jedan od tih prestižnih svjetskih sportskih sadržaja, evo ponovno na programu Hrvatske televizije. Imamo zaista pravu utakmicu za sami početak našeg praćenja. U San Antoniju smo večeras, gdje će domaći Spursi dočekati Boston Celticse. Dvije legendarne franšize, dva legendarna kluba, jedni i drugi strašno uspješni. Celticsi, jasno, povijesno gledano, najuspješniji sa najvećim brojem naslova, dok San Antonio se drži za, jasno, jedan od najuspješnijih kluba u ovoj nekakvoj modernijoj fazi NBA lige. U svakom slučaju imamo zanimljiv dvoboj istoka i zapada, odnosno istočne i zapadne konferencije, njihov, jasno, prvi ovogodišnji, jer tek je sami početak sezone, a ovo je onaj nekakav uobičajan uvod u utakmice gdje ćemo dobiti jako puno informacija, jako puno i usporedbi i povlačenja nekakvih paralela i sličnih stvari, ali u svakom slučaju bit će toga dosta, bit će toga jako puno i tijekom ove sezone, a vjerujem i tijekom ove večerašnje utakmice, jer riječ je o dva ozbiljna protivnika, o dva protivnika koji jedni i drugi imaju ozbiljne namjere u ovoj sezoni. I sasvim sigurno, bez obzira što je rana faza te sezone, i jedni i drugi su u ozbiljnoj formi sa ozbiljnim namjerama da večeras dođu do pobjede. Za početak,